Pa kaže se pravi put koji vodi do Allaha, nakon što smo upoznali Allaha, je Kur'an, Sunnet i Selef, put Selefa, put prvih generacija. Danas svi tvrde da pozivaju u slijedjenje Kur'ana i slijedjenje Sunneta. Svi, pitajte koga god hoćete, kaže, ja pozivam u Kur'an i Sunnet. Međutim, kako razumijevaš Kur'an i Sunnet? Samo jedan je put, onako kako su razumijevale prve generacije. Onako kako je razumijevao Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, kako su razumijevali tabin, tabi tabini, veliki priznati i poznati učenjaci. Ono što je bilo njima dovoljno, treba da bude dovoljno i nama. Allah dželle vala za njih je u Kur'anu na nekoliko mjesta rekao da je zadovoljan njima. Nije rekao za mene i za tebe da je zadovoljan. Mi tražimo Allahovo zadovoljstvo svojim prohtjevima, hirovima i strastima. Može ovako, može onako. Zar nije Allah dželle vala u Kur'anu rekao u suri Al-Ahzab, kako stoji u prijevodu značenja, i ni jedan vjernik, ni jedna vjernica nemaju pravo kada Allah i njegov poslanik nešto odrede da po svome nahođenju postupi. Eto, uzmimo samo ovaj kuranski ajet kao mizan, kao vagu. Našeg odnosa sprem Allahove riječi i riječi poslanika alejhi salatu. Koliko mi sebi dajemo prostora kada znamo kako se trebamo pokriti. Znamo kako Allah traži od nas da se žena pokrije. Znamo kako Allah traži od nas da budemo takvi i takvi. Koliko se pridržavamo? Allah prejasno kaže, nijedan vjernik, ama baš nijedan vjernik, nijedna vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe kada Allah njegov poslanik nešto odredi. Ali vratimo li se na prve generacije, kada je propisan hijab, nije se gledao kakve će biti boje šalić, će li biti veliko, će li biti malo, već su cijepale ashabike, komade platna i prekrivale se. Odmah, da ne zakasne. Pa dobro nam je poznato pitanje promjene kibli. Kad se desila promjena kibli i kada su obaviješteni, jeli, neki kažu mesdžidu kiblete, neki kažu mesdžidu kuba, kada su obaviješteni klanjači u toku namaza o promjeni kibli, bili su na ruku, pa nisu prekinuli namaz. Pa okrenuli se prema novoj kibli, Allahu ekber, ponovo, prema novoj kibli. Niti su rekli gdje da završimo namaz prema ovoj staroj kibli, pa ćemo naredni namaz prema novoj kibli klanjati. Bio je red muškaraca, zatim red žena. Pa su se tako na ruku okrenuli prema novoj kibli. Dakle, za 180 stepeni. Na ruku. Treba to demonstrirati. Dobro bilo demonstrirati. Na ruku. Znači, prvo imam, pa onda safovi muškaraca, zatim saf žena. Dakle, onaj koji je bio potpuno na drugoj strani, sada je bio na ovoj strani. Ženama je bilo najlakše, ženama uvijek najlakše. Ženama je bilo najlakše se okrenuti, ali muškarcu morali skroz da dođu. To je poslušnost. To je istinska primjena ovog kuranskog ajta, sura Al-Ahzab 36. ajet. Zato, dakle, ako želimo Allaha, ako želimo Allahov zadovoljstvo, ako želimo ovaj džennet, nema drugog puta, osim puta Kur'ana, Sunneta i prvih generacija. Kur'ana, zato što je Allah nam u Kur'anu sve pojasnio. Ništa nije izostavio. Ma farratna fil kitabi min šej, kaže Jalla Vala. Ništa u knjizi mi nismo izostavili. Sve smo pojasnili. Da nam bude još jasnije, poslao svoga poslanika, Muhammeda alihi salatu wasalam. Kako kaže Ebu Zer i drugi ashabi, nije otišao, nije umro Allahov poslanik alihi salatu wasalam dok nas nije obavijestio o pticama na nebesima. O njima dok nam nije govorio. Ako je govorio o njima, po pitanju vjeri je zasigurno govorio. Daleko više. I sva pitanja dostavio. Pa nam je poznato od Ibn Abbasa i njegovih učenika da su prokomentarisali cijeli Kur'an. Zastali kod svakog kur'anskog ajeta. Kaže Imam Mujahid, učenik Ibn Abbasa, zastao sam sa Ibn Abbasom kod svakog kur'anskog ajeta i poslušao od njega tumačenje. Ibn Abbas nije govorio od sebe. To su bili ljudi koji su shvatali da je najveći grih u vjeri govoriti o Allahovoj vjeri bez znanja. Zato nisu govorili. Sve što su govorili, to je bilo od riječi ili dijela Allahovog poslanika alejhi salam. Dakle, zašto slijediti Kur'an i Sunnet? Zato što je Allah sve pojasnio u Kur'anu i u Sunnetu sve pojašnjeno. Allah nas stvorio, znao za čim naša duša žudi, kakvi smo, kakve prirode, objavio nam takvu vjeru, pojašnjavajući je u Kur'anu i Sunnetu. I to je ono s čime Allah zadovoljan. S tim putem je zadovoljan. Nije zadovoljan
da se izmišljaju neki drugi putevi. To je put jedini koji vodi do Allaha subhanahu wa ta'ala.